Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati moju kolekciju torba, pa počinjem. Prva je ova tu sa Elsom i Anom, ovdje piše Elsa, ovdje Ana. Jako je lepo. Vidite? Da. Sljedeća je ova tu, roza, ovdje piše Disney i ovdje su princeze i ovdje ima prelijepo mesto i da, ovdje piše i sljedeća torba je, pa sljedeća je ova tu, je ova pre slatka. Kano, ima mašnu koja se, a i to je mini, ako možda prepoznate. I ovaj mašna i se mrda. I ja to mi se sviđa. I da, sljedeća je torba. Pogriješi, posljednja je torba ova tu. Ona je ko roza, bijela roza. Ovdje ima cvetić, žuto i rozo i žuto. I ta torba nije obična torba, ovo sam ovdje ovako se drši. Da. Vidite, jako je lepa. I da. Pa ljudi, hvala za video, lajkujte i subscribe-te kontešte. Ćao, volim vas!